Zdravo, ja sam Violeta. Kada pjevam, ne zanima me što se događa oko mene. Samo razmišljam o glazbi koju pjevam. Ona donosi nadu. Da, i sva patnja nestane u glazbi i zbog toga se osjećam sretno. Mnogi od vas to znaju. Čak i ako niste poznati, nemate obožavatelje. Znate da pjevanje može biti emotivno. I da emocije mogu taknuti nekoga i to je ono što je magično. Glazba nas spaja. Čini nas jednakima i to je nevjerojatno. Za mene to je sve što je bitno. Rekla sam one stvari koje ste vidjeli, da. Da, zato što sam se izrugivala nekome, priznajem. Ali vjerovali ili ne, nisam takva. I stvarno mi je žao. I žao mi je što su u ovom realitiju biti samo tračevi, a ne sav trud koji činimo da bi se poboljšali. Ili sama glazba. Dobro, to je to. Žao